Što bi drugo čovjek radio prvi dan nego da baciva ovo? Čovječe, sva smo mi. Koji vlado? Satiričko kazalište Mladih Slavonski Brod s predstavom Maturanti odlazi na državnu smotru kazališnih amatera. Odlučio je tako izbornik županijske smotre Robert Raponja i to po kriteriju originalnosti i autentičnosti. Znači ono što ne možemo vidjeti u profesionalnom kazalištu, ono što je specifičnost amaterskog kazališta, to je ono što je, bude obično i najveća vrijednost. Slavonski Brod, rekao bih da je rastadište talenata i da tu se uvijek očekuje da se dogodi dobar kazališni učinak. A najbolji kazališni učinak očito je na ovog poznatog hrvatskog redatelja ostavila predstava Brodskog satiričkog kazališta. Maturanti su nastali prema istoimenom romanu Ivice Ivanca, a pod redateljskom palicom Silvija Stilinovića. Pretjerujete, ali ja volim vaša pretjerivanja. Zanimljiv je to kazališni eksperiment. Naime, cijela predstava se igra u gledalištu i gledalište sudjeluje zajedno sa svim glumcima u događanjima koje pričaju maturanti. A maturanti su zapravo priča o nekim prvim ljubavima, razočaranjima, nešto malo o školi, zafrkancijama. Nadam se, evo, svima dobra i vesela predstava će biti. Cura, što mislite što je napravila cura? Suprotno svim očekivanjima. Nego je mirno podigla loptu i... Izvali! Moja uloga je, znači, glumim Ivicu. On je maturant koji se, naravno, zaljubi u mlađu djevojku i onda tu sve krene naopako i onda se svašta nešto izdogađa. Pred slavonsko-brodskom publikom odigrano je ukupno 7 kazališnih naslova, od toga čak 2 potpisuje Antun Lesar. To volim, uživam u tome, a nekako kad mi dođe inspiracija, onda sjedem ja to, hoćete vjerojatno za 2 sata ona bude napisana. Inspiracija je, vjerujem, svakodnevni život. Pa je. Malo iz susjedovoga života, malo iz komšinici, što kaže, malo iz moga. Jer bio sam strojovođa, pa sam ja prošao toga puno. Od Istre do gore nema pruge u Hrvatskoj gdje nisam vozio. Tada sam bio uvijek živio sa malim ljudima i tako da sam doživljavao svega i svačega. Je li to ona građanka što je moj Stipa kazao da je gadna kolo? Ma da sam znala da je tako lipo sunčati. Poboljela bi da sam prije nije imala. Salve smijeha izazvale su upravo predstave s tradicijskom tematikom i narječjem, a u zone Antuna Lesara gledatelji su uživali u 4 nadzorne kamere skupine Žene s osmijehom. Ona samo oda, ni to ona čisti, ni pere, što ti neka samo šunja okolo. Te šokačkoj safunici, ovoga puta njezinom 6. nastavku. Gdje bi ja s tobom? Ne pada mi na pamet! Satiričko kazalište mladih odigralo je i Ne daj se Njofra. A predstavu Cigan izveo je Kud Džeram iz Viljeva u Osječko-baranjskoj županiji, te i ta predstava predložena za državnu smotru. Jako nam je drago, naravno, što imamo priliku, evo, dakle, već 11 godina organizirati ovu manifestaciju i naticati se za to pravo da zastupamo našu županiju na državnoj smotri. I za sebe sad već možemo to sa ponosom reći, imamo puno uspjeha, nekoliko nominacija, jednu nagradu na državnoj smotri. Ili ipak je državna smotra nekako krov tog djelovanja, ako se bavite sa kazalištem, onda je to, evo, vrhunac koji možete ostvariti na tlu Republike Hrvatske. I upravo će satiričko kazalište mladih ponovno sa svojom predstavom braniti boje Brodsko-posavske županije na 57. izdanju festivala hrvatskih kazališnih amatera. On se ove godine održava u Pazinu od 12. do 14. te u Vodicama od 26. do 28. svibnja.